Mnogi su u miru zaboravili kako smo stvarali Hrvatsku. Danas nam je potrebna ista energija i entuzijazam kako bi izgradili bogatu, zdravu i naprednu Hrvatsku. Hrvatsku koju znamo i možemo sami rješavati svoje probleme. Kao hrvatski predsjednik to želim postići. Zajedništvo, uspjeh i napredak. Zajedno s vama, jer i ja sam jedan od vas. Običan čovjek, radnik, prijatelj. Milan Bandić, hrvatski predsjednik.